Izaslanstva grada Splita Hrvatske ratne mornarice, udruga proisteklih iz Domovinskog rata te obitelji poginulih na groblju Lovrinac ispred Središnjeg križa obilježili su 20. obljetnicu napada jugomornarice na Split i obranu grada. Prije točno 20 godina, 15. studenoga 1991. jugomornarica je napala Split. Polaganje vijenaca i paljenjem svijeća ispred Središnjeg križa na Lovrincu odana je počast svim poginulim za Hrvatsku. Kako je istaknuo don Branimir Projić, vojni kapelan u zapovjedništvu Hrvatske ratne mornarice, cvijeće i svijeće su duh uskrsnuća i slobode, a poginulima za domovinu stoga dugujemo našu zahvalnost jer su svoje živote ugradili u Hrvatsku državu. O značaju 20. obljetnice pomorske bitke u kojoj se obranio Split te razbila vojno-pomorska blokada, više dogradonačelnica Splita. A ono što se dogodilo prije 20 godina, kada je ta jugoslavenska ratna mornarica pokazala da nije narodna i da ne pripada hrvatskom narodu, dobro je potvorila svoje lice, pokazala gdje pripada, no naši sugrađani i goloruki i sa jednim topom bili su spremni takoj velikoj armiji se oduprijeti, potjerati je. I njima posebno koji su sa razaračem koji nosio ime našeg grada pokazati gdje je njihovo mjesto i da treba izaći iz ovog našeg hrvatskog mora. Osjećaj nikako ne umanjuju, vrijeme ne čini svoje. Tu smo zajedno sa svim onima koji su bili sa nama skupa prije 20 godina. Ono što je značajno danas izreći jeste da je Hrvatska ratna mornarica strpljivo, ali hrabro i odlučno pripremala se za taj odlučni boj koji se desio upravo prije 20 godina ovdje u Splitskom kanalu. Tada su naši mornari odlučnim odgovorom tu mornaricu potjerali sa ovih prostora, ukinuli su pomorsku blokadu i na neki način tu granu oružanih snaga koja je vršila agresiju na Republiku Hrvatsku primorala da se povuče sa ovih prostora. Ostalo je bila politika. Ta ratna mornarica, ona se povukla na otoke Vis i Lastovo i nikad više nije bila prisutna na ovim prostorima. Time je Hrvatska ratna mornarica na ovim prostorima zadobila i izvojevala prvu veliku pobjedu, oslobodila prostor koji je bio bez izbjeglica i sasvim slobodan za promet, za transport sa svim ostalim zemljama svijeta, ne samo između obale unutar Republike Hrvatske. On je još dometno kako je važno da ovaj događaj iz Domovinskog rata ostane trajno u našem sjećanju.